Svijet u boji prva je izložba autorice Tamare Fuglinski, a koja je otvorena u prostoru Donjogradske gradske i sveučilišne knjižnice. Tamara sa slikarstvom počela baviti prije 5 godina, a kako kaže, inspiraciju pronalazi posvuda, u bojama, u prirodi, u raznim motivima i oblicima, najčešće cvjetnim, jer je, ističe Tamara, cvijeće uvijek simbol života i ukras svakog doma, pa i poslovnog prostora, zapravo svega što nas okružuje. A slikati je počela nakon što je krenula u potragu za odgovarajućim slikom, dekoracijom za interijer, a koju do tada nigdje nije mogla pronaći. Osjećani izložbu mogu pogledati do kraja kolovoza.